Djeca, dobar dan. Danas iz knjige Ljubav, koju učine buket pjesama, priča i misli o ljubavi, čitam letonsku bajku, Medvjedov dvorac i čitanje posvećujem moj učenici Petri, koja je danas rođendan, uz najljepše želje i svima vama koji volite da me slušate. Medvjedov dvorac Letonska bajka Ispričao Heinz Janiš Ova letonska bajka događa se u dvorcu, negdje usred šume kroz koju vode začarani puti. U bajici srijećemo medvjeda prijatnog ponašanja, zatim jednog bojažljivog oca i njegovu čerku koja ne zna za strah. A srijećemo i ljubav koja se ne obazire na spolješnost i koja sluti da se iza debelog medveđeg krzna možda krije i princ. Bio jednom jedan seljak i živio sam sa svojom čerkom. Žena mu bješ umrla, te i on morao da se brine o djevojčici. Godine su prolazile i djevojčica je izrasla u lijepu, mladu ženu. Jednog dana seljak odluči da obiđe rođake, koji su živjeli s druge strane velike šume. Idem sam, rekao je čerki, a ti pazi na kuću, brzo ću se vratiti. Upregao je konja u kola i krenuo. Put ga je vodio kroz tamnu šumu, ali prije nego što je stigao da se uplaši, šumu je već ostavio za sobom. Lako je našao kuću svojih rođaka. Oni su mu se mnogo obredovali, te tako zajedno provedoše nekoliko lijepih dana. Onda selja krenu natrag svojoj kući i svojoj čerki. Opet se vozio kroz šumu, ali ga odjednom put uvede u gust čestar i tu se izgubi. Naokolo je bilo samo drveće, šiblje i visoka trava, kroz koju je zviždao vjetar. Poče i da se smrkava. Seljak potjera konja na jednu stranu, zatim na drugu, ali nigdje pute da ga izvede iz šume. Onda u daljini ugleda svjetlost. Potjera konja ka toj svjetlosti, a čestar se u tom razdvoji. Seljak se nađe ispred starog dvorca koji se podiza usred šume, sav zadivljen, seljak izađi iz kola. Još nikad ne biše vidio takvu građevinu. Kap je dvorca bila je otvorena. Seljak uđe unutra s namjerom da zapita za put ili da zamoli za prenoćište išao je dugim hodnicima, prolazio kroz dvorane visokih tavanica, popeo se u silne stepenice i ne ilazio na prekrasne sobe. Nigdje, međutim, žive duše. Iznenada, pred njim se stvori medvjed. — Šta tražiš? — upita ga medvjed dubokim promuklim glasom. Seljak se od straha pade na koljena. — ja zalutao sam, zamuca. Tražim put kući da negdje prenoćim. <gled> Možeš ovdje da ostaneš, reče mu medvjed. Živim sam, pravim i društvo. Imam dovoljno hrane za obojicu. Tako seljak ostade. Ubrzo je otkrio da se bez razloga uplušio medvjeda. Medvjed se ponašao prijateljski, dao mu je da jede i da pije pokazao krevet u kome će da prenoći. Kad se seljak ujutro probudio, na stolu ga je već čekao doručak. Hvala ti na svemu, reče seljak medvjedu, ali sad bih morao da krenem kući. Pa idi kući, odvrati mu medvjed. Seljak se popu u kola i krenu. Međutim, u kongode je pravcu usmjerio konja, put ga je vraćao natrag u dvorac se tak uveče našao pred istom kapijom. Medvjed ga je opet pustio da u dvorcu prenoći. Sljedećeg jutra seljak je ponovo kazao da bi kući, a medvjed je ponovo prijateljski odvratio. Pa idi kući. Ali opet su svi putevi vodili natrag do dvorca. Tako su prolazili dani i noći. Koliko god da se trudio, seljak nije uspijevao da nađe drugi put, osim onog koji je vodio u dvorac. — Pokaži mi put kući, zamoli jedne večeri medvjeda. Čeka me čerka. — Pokazat ću ti put, odvrati medvjed, ali samo ako mi svoju čer daš za ženu. — To ne mogu, uzviknu seljak. Ne smiješ to od mene da tražiš. Sljedećeg jutra seljak usade veoma rano i krenu kolima. Mora biti dipak ipak postoji put što vodi kroz šumu. Ali je opet, kud god bi krenuo, stizao do medvjedovog dvorca. Seljak je mislio na svoju čerku koju je ostavio samu u kući. Sigurno se već silno zabrinula za njega. Stoga ode medvjedu i reče mu. Pokaže mi put do kuće. Dovešu ti svoju čerku. Idi kući, reče obradovano medvjed i pokaza mu kuda da vozi. Seljak krenu u pokazanom pravcu i zaista taj ga put dovede pravo pred kuću. Čerka je već silno čeznula za njim. Jel ti se nešto dogodilo? Upita ga zabrinuto. Seljak sjede kraj nje i ispričao je šta je doživio. Obećao sam mu da ću te odvesti u dvorec, reče je na kraju. Inače te ne bih nikad više vidio. Medvjeti nije učinio ništa, nažao, pa neće ni meni. Mirno mu odvrati čerka. Ne bojim se, sjutre me vozi u dvorec. Sjutradan krenuše u šumu. Činilo se da konj sam nalazi put do dvorca. Medvjed ih je čekao. Sto je bio svečano postavljen. Djevojci i njenom mocu ništa nije zahvalilo. poslije nekoliko dana, seljak se vrati kući, a njegova čerka ostade kod medvjeda u dvorcu. Medvjed se prema njoj lijepo ponašao. Ona se ubrzo zaljubi u njega jer je bio prijatne naravi i trudio se da joj ispuni svaku želju. Samo da nije medvjed, mislila je djevojka, priželjkujući da ostane da živi u dvorcu. Svake noći medvjed se povlači u svoju sobu i u njoj sam spavao. Možda od mene krije neku tajnu, pitala se seljakova čerka. Zato se Jedne noći prišunja do medvjedove sobe i zaviri kroz odškrinuta vrata. Tako vidi da se medvjed noću izlači iz svog krzna. Ostajala mu je samo glava medvjeda, a po svemu drugom bio je kao mladi čovjek. Jedne noći seljakova čerka sačeka da medvjed zaspi, pa se ušunju njegovu sobu. Uze medvjeđe krzno i pošto ga je neko vrijeme zamišljeno držalo u rukama, hitnu gu vatru. Krzno poče da gori uz glasno šištanje, a djevojka uplašeno istrče iz sobe. Te se noći medvjed teško razbolio. Sedam dana i sedam noći imao je visoku temperaturu, prevrtao se po krevetu i vika u snu. Nije uspijevao da se smiri. Seljakova čerke je dan i nos sjedela kraj medvjedovog kreveta. Silno je prebacivala sebi. Šta je to učinila? Željela je samo da pomogne začaranom medvjedu jer ga je zavoljela, ali je sad sve postalo još mnogo gore. Iscrpljena bdenjem, noću bi zaspala pored njegovog kreveta. Kad se osmog dana probudila, čarolije je nestalo. Na krevetu je sjedio mlad čovjek princ, kome je pripadao dvorac. Sav srećan zagrlio je djevojku. Čarolijom zli sila bio je pretvoren u medvjeda, ali ga je seljakova kćer spasla svojom hrabrošću i svojom ljubavlju već kroz tri dana proslavljeno je vjenčanje. I svih krajeva zemlje došli su prijatelji da učestvuju u slavlju. I stari seljak je slavio sa svojom kćerkom i svojim zetom, a pošto mu se u dvorcu veoma dopalo, odlučio je da tu i ostane. Tako su svi zajedno nastavili da žive u dvorcu i ako nisu umrli, još uvijek tamo žive srećeno i zadovoljno. U kojoj je šumi taj dvorec? Pitaš se. Onaj ko to zna, neće da kaže. Onaj ko bi rekao, taj ne zna. Djeco, nadam se da vam se priča dopala. Do viđenja.